spremanje traktora za zimu. Kada traktor želimo ostaviti u garaži tijekom zime i ne koristiti ga do proljeća, trebalo bi obaviti mjere zaštite kako ne bi na traktoru došlo do nekih oštećenja za vrijeme stajanja. Da bismo konzervirali traktor, on mora biti potpuno ispravan. Ako nije, prvo ga popraviti. Preko zime traktor moramo smjestiti na mjesto gdje će biti zaštićen od vlage i drugih atmosferskih utjecaja. Prvo što moramo uraditi je oprati traktor s polja sa vrućom vodom. Traktor uključiti da radi dok se ulje ne zagrije. U toku rada traktora isključiti talog ispred čistača komprimiranog vazduha. Zaustaviti motor i isključiti ulje iz korita motora. Postaviti novi filter za ulje. Zatim u korito motora naliti novo ulje koje odgovara tipu traktora. Vodu iz hladnjaka i boka ispustiti i isprati vodom dok ne počne da ističe čista voda. Upaliti motor da radi par sekundi dok ne izađe sva voda iz boka i hladnjaka. Zatim zatvoriti slavine za vodu. Ispustiti talog kondenzovane vode iz rezervoara za vazduh. Zatim ćemo skinuti prižaljke ili dizne i ravnomjerno uliti u cilindre oko 2 decilitra motornog ulja. Skinuti usisno crijevo sa cilindarske glave kompresora i u otvor usisnog ventila sipati 10 kapi motornog ulja. Vratiti prizgaljke ili dizne, ali ne prikrstiti ih do kraja. Zatim okrenuti radilicu ključem nekoliko puta polako, a zatim prikrstiti dizne ili prizgaljke. Skinuti prečistač vazduha sa gumenom cevi, prečistača i usisne cevi i sve oprati. Skinuti izduvni lonac i dobro ga očistiti. Zalepiti trakom otvore usisne i izduvne cevi motora. Zatvoriti usisni otvor kompresora. Skinuti akumulator i očistiti i premazati kleme pomoću masti. Napuniti rezervoar goriva do vrha kako ne bi došlo do rđanja od vlage. Ispustiti ulje iz kućišta mjenjača i naliti novo ulje. Ispustiti ulje iz bočnih reduktora, diferencijala remence i hidraulike i naliti novo ulje. Premazati mašću okvire instrumenata da ne dođe do korozije. Odmazati mašću sva mjesta predviđena za mazanje. Mazalice, ležaje, globove, poluge, potrebnice i sva ostala mjesta koja bi mogla da korodiraju. Podignuti traktor na drvene podmetače da gume ne bi nosila teret. Vazduh u gumama ne ispuštati, nego samo kontrolisati pritisak u njima. Staviti menjač u lever poziciju i ručnu kočnicu otpustiti. Pokriti traktor ceradom ako nije u garaži.
svakih 15 dana okrenuti lagano ključem radilicu motora da se motor odmaže. Jednom mjesečno ćemo okrenuti točkove za jedan krug. Ovako spremljen traktor će moći izdržati do 6 mjeseci. Pre puštanja u rad u proljeće treba traktor očistiti i laganim radom i malim gasom puštati u rad. Ovo sve radimo ako traktor neće raditi preko zime. Hvala za gledanje videa. Thank you.